Moje ime je Jelena Zlojić i dolazim iz Zaklade Slagalica, jedne od članica konzorcija upravitelja fonda u Republici Hrvatskoj. Dakle, Fond za aktivno građanstvo u Hrvatskoj dio je programa Civilno društvo koji se financira sredstvima financijskog mehanizma Europskog gospodarskog prostora i ima za cilj ojačati civilno društvo i aktivno građanstvo i također osnažiti ranjive skupine. Provodi se putem fonda u 15 država, 15 europskih država. Radi se zapravo o financijskom mehanizmu koji je namijenjen organizaciji, odnosno namijenjen zemljama koje su kasnije ušle u Europsku uniju i kroz financijski mehanizam, dakle Europskog gospodarskog prostora, ali isto tako i norveški financijski mehanizam se želi ujednačiti kako gospodarski, dakle stupanj gospodarskog razvoja, isto tako i stupanj društvenog razvoja u novim članicama Europske unije. Također važan aspekt čitavog programa Civilno društvo, pa tako i fonda, je jačanje bilateralne suradnje između organizacija civilnog društva u zemljama korisnicama, u našem slučaju to je Republika Hrvatska, i njihovo povezivanje sa organizacijama iz donatorskih zemalja, a donatorske zemlje ovog financijskog mehanizma su Norveška, Island i Lichtenstein. Upamtite ove tri države jer ćemo tijekom današnje inforadionice u nekoliko navrata spominjati mogućnost zapravo bilateralne suradnje kroz provedbu velikih projekata, odnosno uspostavu i razvoj partnerstava sa organizacijama iz ovih država, što može pomoći u usudim se reći boljim prilikama, odnosno većim prilikama prijaviteljskih organizacija za dobijanje u konačnici sredstava financijske podrške. Cijelim fondom, odnosno cijelim programom civilnog društva upravlja Ured za financijske mehanizme koji ima sjedište u Briselu, a kao što smo rekli na početku, u Hrvatskoj je upravitelj fonda konzorcij od 4 organizacije, 3 su iz Hrvatske i imamo tu sreću da smo evo već i kroz inicijalni, zapravo, odnosno prvi nastup fonda u Hrvatskoj ostvarili partnerstvo sa 4. organizacijom, to je CNVOS iz Ljubljane. Nacionalni partneri su Zaklada Slagalica iz Osijeka, Zaklada Solidarna iz Zagreba i Udruga Smart iz Rijeke. Dakle, o čemu se tu radi? Učinci fonda, odnosno, prioritetna područja podrške programa. Dakle, što uopće program Civilno društvo ima u fokusu, koja su to tematska područja u koja želi ulagati i kojima se zapravo očekuje nekakav doprinos svih organizacija korisnica financijskih podrški. To je ovih 5 prioritetnih područja podrške i to je isto tako i 5 prioritetnih, odnosno tematskih područja koja su u fokusu fonda u Republici Hrvatskoj. Dakle, mi smo imali određenu slobodu i mogućnost odlučiti se koja prioritetna područja su relevantna za Republiku Hrvatsku dok smo radili programiranje svih naših poziva i cijelog programa fonda u Hrvatskoj. Zaključak je bio kako je riječ o područjima koja su sva itekako relevantna za Republiku Hrvatsku, tako da prilikom oblikovanja vaših projektnih ideja svakako imajte na umu da će sve aktivnosti koje budete predlagali, odnosno svi projekti koje budete predlagali moraju biti vezani uz najmanje jedno prioritetno područje podrške. Marina vam je, za one koji su bili na uvodnom dijelu, spominjala naše famozne očekivane učinke fonda u Hrvatskoj i kako će vjerojatno svim vašim organizacijama u nekom trenutku ti pojmovi postati dio, ja bih se usudila reći, svakodnevne komunikacije, jer isto tako kao što je važno voditi računa o tematskim područjima vaših projekata, važno je imati na umu prije svega ova prva 3 očekivana učinka fonda u Hrvatskoj, jer svi vaši projekti će morati na neki način doprinositi ostvarenju tih učinaka fonda kojega je zajednički sa organizacijama civilnog društva zapravo postavio i oblikovao upravitelj fonda.
Neki od vas su već ranije bili uključeni u fazu programiranja kroz konzultacije sa ključnim dionicima. Ja bih samo iskoristila ovu priliku podsjetiti da smo tom prilikom na jednom skupu u Zagrebu tražili dodatno informacije predstavnika organizacije civilnog društva u Hrvatskoj kako bismo što kvalitetnije zapravo oblikovali sve buduće natječaje koje ćemo raditi kroz fond i isto tako da bismo mogli na najkvalitetniji način osmisliti modele dodatne podrške svim zainteresiranim prijaviteljima, odnosno organizacijama prijaviteljima, ali i budućim korisnicima financijskih sredstava iz ovog programa. Svaki program koji se provodi u nekoj od zemalja korisnica ima nekakve posebne nacionalne izazove. Nacionalni izazovi se definiraju opet u suradnji između Središnjeg ureda financijskih mehanizama i donatorskih država, ali i država primateljica, odnosno korisnica sredstava. Tako i Hrvatska ima posebne nacionalne izazove. Oni se u nekom dijelu preklapaju sa nacionalnim izazovima koji su i u drugim državama. Kod nas je specifično ove dvije zapravo zadnje, odnosno dva zadnja elementa, dva zadnja područja, to je promoviranje inicijativa koje jačaju interkulturni dijalog s posebnim naglaskom na nacionalne manjine i promoviranje inicijativa usmjerenih na međugeneracijsku suradnju. To spominjem, to ističem zato što su ta dva specifična nacionalna izazova istovremeno i horizontalni prioriteti cijelog poziva za prijavu velikih projekata. O tome nešto više kasnije. Na raspolaganju za projekte organizacije civilnog društva u Hrvatskoj imamo nešto preko 7 milijuna eura raspoređenih u ukupno 5 oblika podrške, odnosno 6 natječaja koji će se raspisivati od 2020. do 2022. Znači zadnji natječaj koji će se raspisivati, odnosno zadnji javni poziv je planiran za 2022. godinu. Vidim da neki već fotografiraju slajdove, samo mala napomena, cijela prezentacija, odnosno snimka ove radionice će biti dostupna na mrežnoj stranici Fonda za aktivno građanstvo u Hrvatskoj i ovim putem pozdravljamo sve one koji nas eventualno prate iz drugih dijelova Hrvatske jer smo u ovom trenutku uživo u prijenosu na kanalu Zaklade Slagalica. Dakle, ono što je specifično za sve fondove za aktivno građanstvo, dakle bez obzira na državu u kojoj se provode, su još dvije dodatne komponente s obzirom na prioritete i ciljeve nekakve programa. To su dodatna sredstva koja postoje u Fondu za bilateralnu suradnju. Opet već smo spominjali, znači povezivanje organizacija iz Hrvatske sa organizacijama iz donatorskih zemalja. Mi u tom fondu imamo 85.000 eura i zapravo sam se nadala da ću vam već danas moći najaviti prvi matchmaking događaj koji je bio planiran za sami početak travnja u Zagrebu. Međutim, zbog trenutne situacije i zapravo izraženo smanjene mobilnosti svih koji su trebali doći k nama, moramo odgoditi taj događaj, ali svakako evo mogu vam prenijeti informaciju kako ćemo tijekom trajanja ovog poziva, znači u iduća 2 mjeseca, otvoriti mogućnost za izravno povezivanje zainteresiranih organizacija iz Hrvatske sa zainteresiranim organizacijama iz Norveške i sa Islanda. Jer već sada imamo nekih 6 organizacija koje rade u različitim područjima koje su zainteresirane zapravo za partnerske projekte u okviru ovog fonda. Regionalne inicijative civilnog društva imaju za cilj i svrhu zapravo unapređivati različite modele razvoja kapaciteta organizacije civilnog društva i sektora u cjelini kroz sudjelovanje dakle predstavnika hrvatskih organizacija na različitim konferencijama i stručnim skupovima koje se organiziraju u drugim državama korisnicama ovog fonda. I to je bio taj uvodni dio, sad nešto specifičnije, dakle sad nešto, nadam se, zanimljivije, pregled poziva 2.
Kada smo programirali, kad smo planirali uopće na koji način ćemo mi kao konzorcij provoditi informativne radionice, na koji način ćemo osiguravati tehničku podršku, jedna od stvari o kojima smo razgovarali je kako će izgledati naše inforadionice. Hoćemo li mi na inforadionicama svim zainteresiranima jednostavno čitati upute za prijavitelje kroz niz slajdova. I negdje smo zaključili kako to možda i nije najbolje rješenje, već je daleko važnije otvoriti mogućnost za postavljanje pitanja i negdje se potruditi kvalitetno predstaviti očekivane rezultate, dakle željene učinke projekata koje želimo podržati kroz pojedini poziv. Danas imamo malo specifičnu situaciju jer je natječaj otvoren prije 2 dana. Ja ne znam zbilja koliki broj vas je uspio detaljno pročitati upute za prijavitelje. Imate li već neka pitanja spremna? Koliko je možda taj model danas najprikladniji, ali ono što sam sigurna je da ćemo na idućim radionicama, odnosno na idućim inforadionicama koje će se održavati za ovaj poziv, vjerojatno slijediti baš taj model. Ja bih danas ipak izdvojila neko vrijeme da prođemo osnovne elemente poziva, dakle da dobijete malo detaljnu informaciju o tome tko su prihvatljivi prijavitelji, partneri, koje su to prihvatljive vrste aktivnosti, prihvatljive vrste troškova i koji su to ciljevi i prioriteti čitavog ovog poziva. Ono što nas je, moram priznati, malo ipak iznenadilo je da smo već prvog dana nakon što je poziv otvoren dobili prvih 5 pitanja. Tako da su neki očigledno spremno čekali objavu poziva. Dakle, o čemu se radi u pozivu broj 2? Ovo je poziv za velike projekte i vidjet ćete kako su svi pozivi koje smo planirali kroz Fond za aktivno građanstvo u Hrvatskoj zapravo usmjereni na sva tematska područja. To je onih 5 koja sam spomenula na početku i vraćat ćemo se na njih tijekom inforadionice. Dakle, mi nismo vezivali pojedini poziv uz pojedino tematsko područje. Realno sve organizacije mogu pronaći nekakvo svoje mjesto, odnosno mjesto za svoju projektnu ideju u svakom od naših poziva, jer se pozivi zapravo razlikuju prema složenosti projektne intervencije, odnosno očekivanom utjecaju i učinku projektne intervencije. Dakle, kod nas je razlika u količini sredstava koju možete maksimalno povući kroz pojedini poziv. Pa mi tako imamo natječaj koji se zovu srednji, veliki i mali. Imamo jedan natječaj koji se zove sektorske inovacije i ad hoc natječaj, odnosno natječaj za ad hoc akcijske podrške ili mikropodrške o kojemu ćemo nešto detaljnije na idućoj inforadionici. Poziv za velike projekte zapravo je namijenjen nešto većim organizacijama koje imaju dostatne ne samo upravljačke kapacitete, već i provedbene kapacitete za složenije projektne intervencije kojima se ostvaruje nekakav društveni utjecaj. Ono što bismo htjeli vidjeti zapravo kroz ovaj poziv, dakle projekti kakve bismo voljeli podržati kroz ovaj poziv, su projekti koji daju sveobuhvatna rješenja, projekti koji imaju dugoročan utjecaj i učinak i projekti koji doista doprinose, odnosno koji ostvaruju značajan društveni utjecaj. To je nekakav fokus samog poziva. Kada govorimo o prijaviteljima koji su prihvatljivi za ovaj poziv, to su organizacije civilnog društva i to su organizacije koje se uklapaju u definiciju koja nije naša, dakle nismo ju mi autentično osmislili kao upravitelji fonda, već je to definicija koju koriste zapravo svi upravitelji fondova u svim državama, organizacije koje su neprofitne, dobrovoljne, osnovane kao pravna osoba s nekomercijalnom svrhom, neovisne od lokalne, regionalne ili središnje uprave, javnih tijela, političkih stranaka i komercijalnih organizacija. I u tom smislu, dakle, Središnji ured daje uputu da vjerske institucije i političke stranke se ne smatraju organizacijama civilnog društva.
U uputama ćete pronaći detaljniju informaciju o tomu što to konkretno znači u kontekstu Republike Hrvatske. Znači, mi negdje očekujemo prijave organizacija koje su po svom pravnom obliku udruge, one mogu biti privatne zaklade, to mogu biti društva Crvenog križa, što je posebno istaknuto jer je to pitanje koje se često pojavljuje u većini zemalja korisnica, pod uvjetom da zadovoljavaju sve ove uvjete. Dakle, sve organizacije koje, neprofitne organizacije koje zadovoljavaju ove uvjete su prihvatljivi prijavitelji na ovaj poziv. Osim udruga i zaklada, pojedine vjerske organizacije su također prihvatljivi prijavitelji pod uvjetom da ispunjavaju sve one ranije navedene uvjete, ali pored toga predlažu aktivnosti koje izravno ili neizravno ne promiču vjersku doktrinu, misiju ili prozelitizam vezan uz uvjerenja određene vjere. Tu je važno za naglasiti kako u postupku prijave postoji izjava prijavitelja u kojoj se organizacija prijavitelj zapravo odnosno u kojoj organizacija prijavitelj potpisom i pečatom jamči da ispunjava sve uvjete prihvatljivosti. Pored uvjeta prihvatljivosti još neke elemente o kojima ćemo nešto kasnije. Nisu prihvatljivi prijavitelji političke stranke, vjerske institucije, socijalni partneri, zadruge koje raspodjeljuju profit i isto tako organizacije bez obzira na pravni oblik koje imaju neizvršene obveze koje izravno proizlaze iz prethodnog programskog ciklusa u Republici Hrvatskoj. Tada je voditelj programa u Hrvatskoj bila Nacionalna zaklada. Dakle, ako postoji neka organizacija koja ima nepodmirena dugovanja prema Nacionalnoj zakladi vezano uz provedbu tadašnjih norveških grantova, ne može biti prihvatljiv prijavitelj, ne može isto tako biti naravno ni prihvatljiv partner. Što se tiče prihvatljivih partnera, oko toga smo u ovih 2 dana dobili najveći broj pitanja. Ovdje je partnerstvo postavljeno na način da otprilike svi mogu biti partneri. Dakle, s jedne strane partneri mogu biti pravne, javne, privatne osobe, mogu biti komercijalne, nekomercijalne organizacije, mogu biti međuvladine organizacije i sad postoji ovaj dio gdje se dodatno naglašava mogućnost uspostave bilateralnih partnerstava sa donatorskim zemljama fonda. Tu su također zemlje korisnice fonda, osim Hrvatske tu je još 14 zemalja i isto tako zemlje izvan Europskog gospodarskog prostora koje graniče s Hrvatskom. U našem slučaju Bosna i Hercegovina, Crna Gora i Srbija. Znači organizacije, pravne osobe, javne pravne osobe, nevladine organizacije, međuvladine organizacije, svi su prihvatljivi partneri u okviru ovog poziva. Ono što je specifično za program Fonda za aktivno građanstvo je što je prihvatljiv partner čak i neformalna grupa ako ispunjava određene uvjete. Dakle, neformalne grupe u određenim situacijama mogu biti zanimljiv strateški partner za provedbu projekata. Koliko je to primjenjivo za velike projekte, to ćete već vidjeti u procesu razrade vaših ideja. Međutim, to mi se čini jako zanimljiv trenutak za sve one koji razmišljaju o prijavi na primjerice poziv za ad hoc akcijske projekte. Neformalne grupe prilikom prijava kao partneri na ovaj poziv moraju dostaviti jednu jednostavnu izjavu o formiranju neformalne inicijative jer njih u procesu zastupa odabrana osoba, dakle neformalne grupe. Ono što je također važno je da neformalne grupe, zato što nemaju pravni status, ne mogu biti izravni korisnici financijskih sredstava, već svi troškovi koji bi se eventualno vezivali uz njihovo sudjelovanje u provedbi projektnih aktivnosti moraju biti pokriveni od strane prijavitelja projekta. Još jedna stvar koja je važna i koja je zapravo vezana uz apsolutno sve
aktivnosti Fonda za aktivno građanstvo, dakle opet ne samo u Hrvatskoj već u svim zemljama korisnicama, je ovaj niz načela zajedničkih vrijednosti kojega moraju slijediti, dakle ne samo svi prijavitelji, već isto tako i partnerske organizacije i svi projekti financirani sredstvima Fonda za aktivno građanstvo moraju zadovoljavati načela zajedničkih vrijednosti, poštivanja ljudskog dostojanstva, slobode, demokracije, ravnopravnosti, vladavine prava, poštivanja ljudskih prava, uključujući prava osoba koje pripadaju manjinama. Dakle, to je definicija, odnosno to je dio protokola Europskog gospodarskog prostora i norveških financijskih mehanizama koji je za nas apsolutno obvezujuć. Informacija o tomu nalazi se u izjavi prijavitelja i partnera i svaka organizacija koja se prijavljuje na ovaj poziv, bilo kao prijavitelj ili kao partnerska organizacija, potpisom na toj izjavi jamči zapravo kako slijedi ova načela. Dodatno važna informacija za vas sve je kako u postupku obrade svih zaprimljenih prijava, odnosno u postupku odabira prijava koje će biti preporučene za financiranje, postoji tijelo koje se zove Povjerenstvo za odabir, ima 3 člana i nakon provedbe evaluacije svih zaprimljenih prijava to tijelo treba dati preporuku upravitelju Fonda za odobravanje financijske podrške. Mi smo tom tijelu dodijelili još jednu dodatnu, vrlo odgovornu zadaću, a to je da imaju mandat zapravo provjeriti sve preporučene prijave na način da ako je nužno, ako postoji ikakva sumnja, dodatno provjere koliko zapravo je istinita izjava koju su prijavitelji, odnosno partneri potpisali. Radili se možda o organizaciji koja je tijekom zadnjih 2, 3, 5 godina provodila aktivnosti koje nisu u skladu sa načelima zajedničkih vrijednosti cijelog ovog fonda. Što se tiče prihvatljivog broja prijava i trajanja projekata, znači svaki prijavitelj na natječaj može prijaviti najviše jedan projektni prijedlog u toj ulozi. Znači samo jedna prijava po prijavitelju. Ista organizacija može dodatno biti partnerska organizacija na nekoj drugoj prijavi. Međutim, bitno, bez obzira jeste li negdje nositelj prijave, odnosno prijavitelj, i dalje možete najviše 2 puta biti partnerska organizacija u okviru ovog poziva. To jasno, znam da obično bude dosta pitanja oko toga. Projekti koji se prijavljuju na ovaj poziv mogu trajati najkraće 24, najduže 36 mjeseci. Ono što je specifično opet za pozive u okviru Fonda za aktivno građanstvo je da raspoloživa sredstva, dakle se uvijek iskazuju u nekakvom ukupnom iznosu, u našem slučaju to je 3 milijuna i 150 tisuća eura, ali su ta sredstva podijeljena na očekivane učinke programa u Hrvatskoj. Dakle, skrećem vam pozornost na prva 3, jer ovaj 4. učinak zapravo će se događati, odnosno tu ćete svoj doprinos davati automatski. Moglo bi se čak reći sviđalo se to vama ili ne, ali nećemo to tako formulirati. Znači, ovo su raspoloživa sredstva prema pojedinim učincima i učinak broj 4, povećani kapaciteti i održivost civilnog društva, će se zapravo puniti sa obaveznom alokacijom u okviru vaših proračuna u iznosu od 13% za organizacijski razvoj, odnosno za izgradnju kapaciteta vaših organizacija. Podrške idu u rasponu od 90 do 150 tisuća eura i dosljedno kroz sve pozive ovog fonda najviša stopa financiranja iznosi 90% ukupnih troškova projekta, obavezno sufinanciranje je 10%, pri čemu smo negdje uvažili
specifične okolnosti u kojima djeluju organizacije u Hrvatskoj. Dakle, na većini poziva postoji mogućnost dio obaveznog sufinanciranja osigurati kroz volonterski rad. Dakle, postoji detaljnija uputa u uputama za prijavitelje na koji način će se iskazivati udio volonterskog doprinosa. U ovom konkretnom pozivu 50% od tih 10% može biti osigurano volonterskim doprinosom. Znači, negdje 5% sufinanciranja se mora osigurati u novcu. I tih 13% proračuna organizacijskom razvoju, znači to je sad taj jedan zadani element oko kojeg realno ne možemo pregovarati. Znači, iz svakog proračuna kojega prijavljujete morate negdje računati 13% uložiti u organizacijski razvoj svoje vlastite organizacije ili kroz različite aktivnosti doprinijeti razvoju kapaciteta drugih aktera civilnog društva. Nešto više o tom dijelu kad dođemo do tog učinka. Prioriteti, prihvatljiva programska područja. Već smo rekli na početku, ona tematska programska područja su okvir i za ovaj poziv. Riječ je o prioritetnim područjima cjelokupnog programa Fonda za aktivno građanstvo. Predložene projektne intervencije, odnosno projektni prijedlozi, moraju tematski biti vezani uz najmanje jedno od ovih 5 programskih područja. Ako se projekt odnosi na više programskih područja, prijavitelj bira primarno područje intervencije. To spominjem zbog toga što u fazi ocjenjivanja zapravo se može dogoditi da evaluatori zaključe kako ste možda odredili krivo prioritetno tematsko područje i dati preporuku povjerenstvu za odabir da vašu prijavu prebaci u drugo prioritetno područje. To neće značiti diskvalifikaciju iz postupka prijave, to samo znači da vam se daje uputa, jer taj dio se radi u prvoj fazi prijave, da vam se daje uputa u kojem smjeru treba nastaviti razvijati projektnu ideju. Ono što je također važno za istaknuti kada govorimo o prihvatljivim programskim područjima financiranja, vidjet ćete kako tu imamo područje okoliš i klimatske promjene, odnosno zaštita okoliša i klimatske promjene, i isto tako imamo područje socijalna pravda i društveno uključivanje ranjivih skupina. Postoje određena ograničenja vezana uz prihvatljive vrste projektnih intervencija, baš konkretno kad govorimo o ova dva područja, jer zaštita okoliša i aktivnosti vezane uz klimatske promjene se podržavaju, odnosno prihvatljive su kao aktivnosti, samo ako su dio mjera šire promocije, građanskog sudjelovanja, zagovaranja socijalnih inovacija itd. Isto tako u području socijalne pravde i pružanja socijalnih usluga, znači pružanje socijalnih usluga je moguće samo ako su te aktivnosti dio šire akcije koja opet mora biti usmjerena na podizanje svijesti, zagovaranje, osnaživanje reformske inicijative. Dakle, ovo je poziv za velike projekte, ovo je poziv za složene projektne intervencije koje rade na većem društvenom utjecaju. Dakle, to su neke stvari o kojima treba voditi računa. Uključivanje mladih je na neki način horizontalna tema svih poziva koje radimo kroz Fond za aktivno građanstvo i svima preporučamo, dakle, ako će provoditi aktivnosti koje u svom fokusu imaju mlade, neka se povezuju, ako već sami nisu organizacija mladih, odnosno udruga mladih, neka se povezuju partnerski sa organizacijama kojima je to zapravo glavni fokus. U redu, još nešto o čemu smo morali voditi računa su posebni nacionalni izazovi. To je ono što smo spominjali na početku, dakle što se opet negdje preslikava kroz cijeli program fonda u Hrvatskoj. U okviru ovog poziva imamo različite mjere i aktivnosti kojima odgovaramo na te posebne nacionalne izazove. Znači, jačanje kapaciteta i održivosti sektora kroz ovu obaveznu investiciju od 13% u organizacijski razvoj, odnosno izgradnju kapaciteta.
Projekti usmjereni na nerazvijena i deprivirana područja će u postupku ocjenjivanja prijava, dakle prema odluci evaluatora, ako se procijeni da su predloženi projekti relevantni, dakle koriste pojedinim nerazvijenim područjima, moći dobiti dodatna 2 boda u postupku ocjenjivanja. Kad govorimo o nerazvijenim i depriviranim područjima, mi smo svoj fokus stavili na 12 županija Republike Hrvatske prema važećem indeksu razvijenosti. Imate detaljan popis u uputama za prijavitelje. Isto tako, projekti koji su usmjereni na deprivirane i marginalizirane skupine mogu u postupku ocjenjivanja dobiti dodatne 3 boda, naravno pod uvjetom da evaluatori procijene kako su predložene intervencije i mjere zapravo korisne i relevantne za navedenu skupinu. I ono što sam rekla na početku, međugeneracijska suradnja i interkulturni dijalog su horizontalni prioritet ovog poziva, dakle svi projekti u kojima se jasno vidi doprinos ovim temama mogu u procesu evaluacije dobiti dodatnih 5 bodova. Dakle, dodatnih bodova ima na raspolaganju, vi sad samo trebate strateški razviti projekte i pokupiti sve te bodove. Ono što je možda najizazovnije u okviru ovog poziva je naš famozni zajednički okvir željenih rezultata ili na tečnom hrvatskom Result Framework, dakle koji moramo slijediti mi u Hrvatskoj jednako kao i svi drugi upravitelji fondova u zemljama korisnicama i u kojemu znači već unaprijed imamo postavljene očekivane učinke i rezultate provedbe ovog fonda u Republici Hrvatskoj. To hoće reći kako vi u stvari morate na neki način slijediti već postavljenu strukturu, birati između ponuđenih učinaka i ponuđenih rezultata iz našeg zajedničkog referentnog okvira, vrlo detaljnu tablicu sa tim informacijama i sa objašnjenjem svakog pojedinog pokazatelja imate u uputama za prijavitelje, mislim na nekih 8 ili 9 stranica ukupno, raspoređeno prema pojedinim učincima, detaljno razvrstano prema svim očekivanim rezultatima i unaprijed definiranim pokazateljima uz vrlo, vrlo detaljna objašnjenja. Projekti koje prijavljujete moraju doprinijeti najmanje jednom očekivanom učinku programa u Hrvatskoj. Dakle, to su ova 3. I sad, ako razmišljate na način da razvijate projektnu ideju, to hoće reći da jedan od ova 3 koji odaberete zapravo predstavlja podlogu za definiranje općeg cilja vašeg projektnog prijedloga. Usudila bih se reći, s obzirom na to da prema popisu sudionika otprilike znam organizacije, odnosno imam neke informacije o organizacijama koje se nalaze danas ovdje, ja bih rekla da se svi lijepo možete uklopiti u najmanje jedan od očekivanih učinaka. Dakle, mislim da ima nešto za svakoga od vas. Učinku 4, on nije na popisu jer njemu doprinosite automatski, dakle kroz onih 13% proračuna. Isto tako, projekti moraju odabrati unaprijed definirane očekivane rezultate, odnosno outpute, koji su vezani, znači svaki očekivani učinak, naš željeni učinak programa, ima sa sobom vezane očekivane rezultate i isto tako pokazatelje. Rezultati pojedinog učinka programa predstavljaju podlogu za definiranje vaših specifičnih ciljeva projektnih prijedloga. Ostvareni specifični ciljevi predloženih projekata doprinose ostvarenju rezultata programa u Hrvatskoj. Možemo na to gledati, uporno smo razmišljali kako to sažeto objasniti, pa smo na kraju zaključili da vam je to otprilike kao u postupku javne nabave. Zaklada Slagalica sa ostalim članovima konzorcija je odlučila nabaviti projekata u vrijednosti, u konkretnom slučaju 3,15 milijuna eura, koji moraju zadovoljavati određene kriterije. Pa zapravo sad podugovaramo vas da odradite sve to što smo mi zamislili da bi bilo važno učiniti. Znači,
Tematski se morate uklopiti u jedno od onih 5 područja: demokracija, ljudska prava, rodna ravnopravnost, okoliš i klimatske promjene, socijalna pravda. Dakle, to je nekakvih 5 tematskih područja. Sve vaše organizacije zapravo rade ne samo u jednom, već u više tih područja i već osmišljavate, planirate i provodite projekte i programe koji su u tim tematskim područjima. Vi ćete odabrati neki od ova 3 programska učinka i u skladu s tim zapravo odabrati očekivane rezultate i s njima vezane pokazatelje. Napravili smo i korak dalje pa smo nacrtali dijagram. Malo je zbunjujuće, razumijem da je malo zbunjujuće, međutim kad otvorite ove naše detaljne tablice, stvar se zapravo poprilično pojasni. Ne znam je li netko imao priliku već malo detaljnije gledati upute, koliko mu je zbunjujuće, koliko vam je zbunjujuće, ima li vam to smisla, razumijete li što trebate učiniti? Naravno imate mogućnost postavljati pitanja, ali me zanima sad u ovom trenutku koliko vam je jasan zapravo taj odnos između ukupnog programa fonda u Hrvatskoj, naših očekivanih učinaka i rezultata i na koji način se zapravo to odražava na predložene projekte u okviru ovog poziva. Što služi čemu? Dobro, imat ćemo poslije priliku za detaljna pitanja. Kako to izgleda? Znači, kako izgleda tablica? Kažem, ovo sve imate uputama za prijaviti. Još detaljnije. Učinak 1 u sebe veže ukupno 4 naša rezultata očekivana. Ako se odlučite prijaviti projektnu intervenciju vezanu uz učinak 1, ojačana zagovaračka, odnosno watchdog uloga civilnog društva, morate odabrati jedan od ovih rezultata kao podlogu za vaš specifični cilj projekta. Dakle, izravno doprinosite jednom od ovih rezultata koji su tu navedeni. Svaki rezultat u sebe veže i određene pokazatelje o kojima morate izvještavati, dakle koji su zajednički pokazatelji, neće ih zadovoljavati samo jedna organizacija koja će prijaviti projekt, već će taj pokazatelj puniti, pod navodnike, sve organizacije koje odaberu isti rezultat u okviru tog učinka. Učinak 2, povećana podrška ljudskim pravima, vladavini prava i dobrom upravljanju, ista priča. Znači, predloženi su rezultati, primjerice, promiču se međunarodni standardi ljudskih prava, naši očekivani pokazatelji su broj organizacija civilnog društva koje se bave zagovaranjem, zaštitom i nadgledanjem u području ženskih ljudskih prava, broj provedenih kampanja za podizanje svijesti javnosti, broj organizacija civilnog društva koje se bave zagovaračkim radom za ljudska prava i broj ljudi uključenih u kampanje koje će se provoditi kroz projekte unutar ovog učinka. Učinak 3, ojačana demokratska kultura i građanska svijest i građanski angažman. Skrenula bih pozornost na to kako je ovdje riječ o učinku koji je prikladan za primjerice razvoj projektnih ideja vezanih uz temu građanskog odgoja. Znam da je to jedno od zanimljivih pitanja i da je to jedno od tema koje su zanimljive organizacijama civilnog društva. Isto tako, svaki od programskih učinaka ima zadane ciljne skupine, odnosno krajnje korisnike. Ono što je važno za naglasiti je, dakle, to nisu konačni podaci, to su sve podaci koji su promjenjivi. Dakle, ako procjenjujete da je potrebno dodati neku ciljnu skupinu, odnosno redefinirati krajnje korisnike za vašu specifičnu projektnu intervenciju, možete to napraviti kroz projektnu prijavu. Dobro, i sad smo na prihvatljivim aktivnostima. Imate vrlo detaljne preglede mogućih aktivnosti u okviru poziva, razvrstane prema pojedinim učincima
ovog programa. To je stranica 11 do stranice 24, 13 stranica teksta imate, znači detaljno razrađeno. Možete pogledati, s tim da, bitna napomena, popisi nisu konačni, dakle, iako ih ima 13 na 13 stranica, to nisu konačni popisi i poprilično sam sigurna da će biti predložene i nekakve nove intervencije, odnosno neke nove vrste aktivnosti. Ono što je također važno je da projektne aktivnosti koje ne doprinose nijednom od unaprijed definiranih rezultata programa nisu prihvatljive. Znači, sve aktivnosti koje provodite moraju doprinositi unaprijed definiranim rezultatima programa i to je pravilo ne upravitelja fonda u Republici Hrvatskoj. Dakle, to je pravilo koje vrijedi u svim zemljama korisnicama, dakle na razini FMO-a. Zaštita okoliša i aktivnosti vezane uz klimatske promjene kao i pružanje socijalnih usluga i pomoći, ono ograničenje koje sam spominjala ranije, dakle vrijedi i u okviru ovog poziva. Što se tiče troškova, pravila prihvatljivosti troškova, ja bih rekla da su negdje vrlo slična pravilima prihvatljivosti u drugim javnim pozivima s kojima ste se susretali. Dakle, troškovi moraju nastati između početnog i završnog datuma prihvatljivosti projekta. To je podatak koji je sastavni dio ugovora o financijskoj podršci. Moraju biti povezani s predmetom ugovora. Moraju isto tako biti razmjerni, nužni za provedbu projekta, biti upotrijebljeni isključivo u svrhu ostvarenja ciljeva projekta, očekivanog projektnog ishoda. Moraju biti provjerljivi i moraju biti u skladu sa zahtjevima mjerodavnih poreznih i drugih zakona i propisa. Dakle, nacionalni zakonodavni okvir je referentni okvir što se tiče prihvatljivosti troškova. U izravnim troškovima prihvatljivi su troškovi plaća projektnog osoblja, odnosno naknade koje se isplaćuju projektnom osoblju, što znači da to mogu biti plaće temeljem ugovora o radu, isto tako mogu biti naknade temeljem ugovora o djelu, autorskog ugovora, studentskog ugovora. I tu samo napomena da kad budete razmišljali uopće o troškovima osoblja morate voditi računa o tomu o zakonskim odredbama koje pojedine poslove dozvoljavaju temeljem ugovora o djelu, odnosno temeljem autorskog ugovora. Vodite računa jer će to isto tako biti predmetom provjere u evaluaciji. Troškovi volontera na projektu, znači da bi bili prihvatljivi, moraju biti potkrijepljeni ugovorom o volontiranju. Imamo Zakon o volonterstvu, vrlo jasna pravila i procedure. Troškovi volontera su prihvatljiv trošak, ali morate imati odgovarajuću dokumentaciju za te troškove. Ostali prihvatljivi troškovi, kažem, manje više to su nekakve opće kategorije, putni troškovi, smještaj, dnevnice, materijalni troškovi, nekakvi specifični troškovi koji proizlaze izravno iz zahtjeva propisanih ugovorom o financiranju, tipa troškovi financijskih zadužnica, jer se i za ugovaranje ovih projekata mora dostaviti solemnizirana zadužnica. I ono što je možda nešto drukčije da postoji mogućnost sufinanciranja određenih infrastrukturnih ulaganja. Dakle, troškovi povezani s adaptacijom, obnovom ili uređenjem prostora su prihvatljivi, ali ne smiju prelaziti 50% prihvatljivih izravnih troškova projekta. Napomena, ovdje je riječ o adaptaciji, obnovi ili uređenju. Troškovi gradnje nisu prihvatljivi troškovi. Što se tiče neizravnih troškova, rekla bih sretno rješenje, znači paušal 15% ukupno prihvatljivih troškova osoblja i to su troškovi koji nisu predmetom financijskog izvještavanja tijekom provedbe projekta. Kad su u pitanju neprihvatljivi troškovi, dakle opet vrlo slično kao i kod drugih javnih poziva, troškovi kupovine opreme koja nije nužna, čisto financijski troškovi koji nisu izravno vezani uz provedbu projekta. Nisu prihvatljivi troškovi izgradnje, troškovi povezani s pripremom projektne prijave, dakle oni troškovi koji se eventualno naplaćuju retroaktivno,
Kupovina zemljišta, dugovanja, kamate, neću vam čitati sve detaljno jer kažem, imate sve informacije u uputama za prijavitelje, a negdje bih rekla da su to isto tako informacije koje već unaprijed imate jer svi imate iskustva sa provedbom projekata. Natječajna dokumentacija. Znači na službenoj stranici programa fonda u Hrvatskoj, natječaj je otvoren prije 2 dana, sva dokumentacija je gore, poziv za prijavu, upute za prijavitelje, 2 vrste prijavnog obrasca, proračun, izjave prijavitelja i partnera, to su one izjave koje sam spominjala ranije, koje se moraju potpisati, pečatirati, kojima zapravo jedni i drugi potvrđuju usklađenost s načelima, temeljnim načelima cijelog programa. Isto tako upoznato sa odredbama o zaštiti podataka, to je isto tako jedna vrlo aktualna tema. I tu su predlošci ugovora o financijskoj podršci i ugovora o partnerstvu za one koji će ići u tu vrstu suradnje. I jedna specifičnost, dakle predložak za predstavljanje projektne ideje partnerima za sve one koji su zainteresirani za razvoj projekata koji imaju komponentu suradnje sa organizacijama iz donatorskih zemalja. Dakle, postoji nekakav predložak za osnovnu projektnu ideju koji onda možemo za vas podijeliti sa zainteresiranim organizacijama iz Norveške i sa Islanda. Iz Lihtenštajna trenutno nemamo zainteresiranih organizacija. Ok, ono što neke ne veseli je da je postupak prijave na ovaj natječaj dvostupanjski. Znači, u prvom koraku predajete prijavu projektnog sažetka. Dakle, predstavljate projektnu ideju, ne dostavljate detaljni proračun, znači popunjavate obrazac projektnog sažetka koji je relativno kratak i od vas se očekuje da vrlo precizno i ukratko objasnite osnovnu projektnu ideju i date samo okvirnu procjenu ukupnog troška projekta. Dakle, ne morate raditi detaljan proračun. Nakon što se predaju projektni sažeci, oni će se ocjenjivati i na temelju rezultata postupka ocjenjivanja će se odabrati 35 prijava s najvećim brojem bodova koje će biti pozvane na dostavu cjelovitog projektnog prijedloga sa detaljnim proračunom. Taj paket onda ponovno ide u ocjenjivanje i odabiru se oni projektni prijedlozi koji će ostvariti najveći broj bodova. Nakon toga ide onaj sretni trenutak ugovaranja kojemu se svi jako radujemo. Očekivani rok za potpisivanje ugovora je kraj rujna ili početak listopada. Sad malo detaljnija informacija oko ovog postupka. Postoji razlog zašto je prijava dvostupanjska. Htjeli smo se dobro pripremiti i osigurati zapravo da naši evaluatori imaju vrlo težak posao. To je bila osnovna ideja. Znači, želimo im jako zakomplicirati postupak ocjenjivanja jer je namjera upravitelja fonda da u svim fazama zapravo razvoja projektnih ideja osiguravamo maksimalno dodatnu podršku svim zainteresiranim organizacijama kako bi pripremili što kvalitetnije projekte koji će u najvećoj mogućoj mjeri zapravo puniti onu našu tablicu zajedničkih rezultata, odnosno ostvariti najbolje rezultate u okviru programa. Kako bi to uspjeli, postupak prijave smo podijelili na 2 koraka. Dakle, prvo ćemo pregledati vaše projektne ideje i odabrati one koje su najviše u skladu sa učincima, odnosno očekivanim učincima i rezultatima programa, one koje na neki način mogu izazvati najveći društveni utjecaj. Kada se projektni sažeci odaberu, odnosno kada se odabere ta neka količina ideja, mi ćemo opet osigurati individualno savjetovanje svim zainteresiranim organizacijama
u procesu razvoja cjelovitih projektnih ideja. Dakle, negdje ćemo cijelo vrijeme biti na raspolaganju kroz trajanje ovog poziva. Osim projektnog sažetka, dakle, dostavlja se, usudim se reći, vrlo mala količina dodatne dokumentacije. To su ove izjave prijavitelja i partnera. Ako će se ići u partnerstvo sa neformalnom skupinom, onda se dostavlja i izjava o osnivanju neformalne inicijative. I ako vaš važeći statut, odnosno osnivački akt, nije javno dostupan, onda ćete nam ga dostaviti u skeniranom, odnosno u PDF obliku. Vjerujem da su svi vaši važeći statuti već u registrima, ali evo, ako imamo nekakvu specifičnu situaciju, onda ćete i taj dokument dostavljati prilikom prijave projektnog sažetka. Prijave se dostavljaju isključivo u elektroničkom obliku na točno određenu adresu elektroničke pošte prijava.veliki@acfcroatia.hr. Rok za dostavu projektnih sažetaka je 11. svibnja u 12 sati. Vrijeme koje će biti evidentirano kao vrijeme prijave je vrijeme kada je taj dokument zaprimljen na naš server. Ne vrijeme kada ste ga vi poslali, već vrijeme kada je ta prijava sjela na naš server. Mi smo osigurali da kada nam pošaljete prijavu, dobijete automatski odgovor u kojemu piše da je vaša prijava primljena. Ako ne dobijete takav odgovor u roku od 2 sata nakon što ste poslali prijavu i provjerili ste u onom sandučiću, pretincu neželjene pošte, da nije tamo završio, možete nas nazvati da provjerimo što se dogodilo. Dakle, postoji li nekakva poteškoća s naše strane. Pitanja koja imate o pozivu ne šaljete na adresu na koju se šalju prijave. Dakle, imamo adresu elektroničke pošte za pitanja općenito vezana za program fonda u Hrvatskoj. To je podrška@acfcroatia.hr. Dakle, to je referentna e-mail adresa na koju možete slati svoja pitanja. Mi na pitanje odgovaramo svakoj osobi koja ih je uputila, odnosno svakoj organizaciji, ali isto tako smo odlučili da ćemo jednom tjedno objavljivati sva zaprimljena pitanja i odgovore na mrežnoj stranici programa. Ono što je također važno je da ako pošaljete prijavu na bilo koji drugi način, znači faks, redovna pošta, golu pismonoša, bilo što, dakle prijava se automatski odbija. Pošto svi imaju pravo samo jednu prijavu poslati, za one koji ne budu čekali zadnji tren pa pošalju prijavu recimo 5.5. a onda shvate da nešto nisu priložili ili shvate da bi ipak nešto promijenili, preradili, prijavu možete poslati ponovo i staviti napomenu da je to važeća prijava. Znači sve prijave prije toga će biti odbijene, a ta prijava, ako je uredna, će ići dalje u postupak obrade. Nemojte čekati zadnji tren jer obično na serveru bude gužva. Znači 11. točno u podne. Ja se najviše zapravo brinem da možda nećemo imati dovoljnu prohodnost telefonskih linija zapravo za sve one koji budu slali projekt u zadnji tren pa provjeravali jesmo ga zaprimili. Ne morate baš čekati zadnji tren. Administrativna provjera i provjera prihvatljivosti je redovan prvi korak, znači nakon što se zaprime sve prijave i kriterije za taj prvi korak imate u uputama, ja ih neću sada prepričavati. Postoji mogućnost dopune i dodatnih nekakvih pojašnjenja koja možemo tražiti. Vrlo jasno je navedeno u uputama u kojim slučajevima se traži dopuna, odnosno postoji mogućnost dopune ili pojašnjenja i ako ste u toj kategoriji, odnosno ako imamo neku takvu situaciju, za svu komunikaciju, znači od trenutka kad ste nam poslali prijavu do završetka zapravo cijelog poziva, adresa preko koje ćemo s vama komunicirati, odnosno na koju ćemo vam upućivati obavijesti je ona adresa kontakt osobe koju vi napišete u prijavnom obrascu. Dakle, važno je da ta adresa je adresa koja se redovito provjerava zato što pojedini rokovi nisu jako dugi.
Konkretno, ako se prilikom administrativne provjere utvrdi da neki dokument nedostaje za koji postoji mogućnost nadopune, imate rok od 5 dana, znači od dana kad vam mi pošaljemo obavijest na tu email adresu, imate rok od 5 dana da nam vratite dopunu, odnosno da nam dostavite dopunu na istu tu email adresu. Obavijesti prijaviteljima i mogućnost prigovora na rezultate administrativne provjere postoji. Dakle, dobit ćete obavijest, uspješni prijavitelji sa cjelovitim prijavama se upućuju dalje u postupak evaluacije. Ako procjenjujete, odnosno ako imate argumentaciju da je vaša prijava nepravedno ili bez razloga odbačena, imate pravo iskoristiti prigovor i prigovori se upućuju na posebnu email adresu Povjerenstvu za prigovore upravitelja fonda. Rok za dostavu prigovora je 8 dana od zaprimanja obavijesti. Rok za odgovor je 10 dana. Znači sve ono što se uvaži se naknadno upućuje u postupak ocjenjivanja. Postupak odabira projektnih sažetaka, dakle se radi temeljem kriterija koji su detaljno raspisani i dostupni uputama za prijavitelje, stranica 32 do 34. Maksimalan broj bodova koji jedna prijava može dobiti je 100. Prag da bi bilo što, odnosno bilo koja projektna ideja mogla biti upućena dalje u postupak odabira je 60 bodova. Povjerenstvo za odabir će odabrati oko 35 najbolje ocijenjenih projekata koje će onda, odnosno te organizacije će biti pozvane na dostavu cjelovitih projektnih prijedloga. Konačnu odluku, dakle Povjerenstvo za odabir daje preporuku upravitelju fonda i upravitelj fonda zapravo tu odluku potvrđuje, nakon toga se šalju obavijesti. Možete očekivati obavijesti u srpnju 2020. kako sam rekla, opet na one adrese koje ste stavili u prijavnom obrascu. Tako da lijepo cijelo ljeto mogu pisati projekte. Svi smo barem jednom bili u toj situaciji. Stani, ajde molim te, koristi mikrofon. Ako smo prošli sa koncept notom, znači što znači u srpnju dobijemo informaciju da možemo pisati cjelovitu prijavu i onda imamo rok do kada. Ako se dobro sjećam, na onom jednom slajdu je bilo da će potpisivanje ugovora biti u 9. ili 10. mjesecu. Doći ćemo do toga kasnije, ali mogu ti odgovoriti odmah. Rok za dostavu cjelovite prijave je mjesec dana od dana kada vam pošaljemo obavijest. Dakle, mjesec dana za razvoj cjelovite projektne prijave. Uz tehničku pomoć. Doći ćemo do toga. Ok, nakon što odradimo taj dio sa projektnim sažecima, idemo u drugi korak. Dakle, drugi korak, dostava cjelovite projektne prijave uz koju se dostavlja detaljna specifikacija proračuna. Znači, osim popunjenog prijavnog obrasca, tu je obrazac proračuna i skenirana potpisana izjava partnera za one partnere koji eventualno nisu bili uključeni u prvom koraku postupka prijave. To je možda važna napomena jer možda će vam se dogoditi situacija da tijekom obrade projektnog sažetka, dakle tijekom provedbe prvog koraka s naše strane, dođe do nekih promjena unutar vašeg željenog partnerstva, da neko od partnera želi odustati, ili isto tako se može dogoditi da dok pripremate projektni sažetak i okupljate nekakav tim organizacija s kojima želite surađivati, ne uspijete dobiti primjerice potpisanu partnersku izjavu ili ne uspijete dobiti suglasnost partnera, znači to je moguće napraviti, dodati partnere realno u drugom koraku prijave. Prijave se ponovno dostavljaju isključivo u elektroničkom obliku na istu adresu elektroničke pošte i nekakav naš indikativni rok, znači kad bi to trebalo biti, je 17. kolovoza. Međutim, to ne možemo tvrditi sa 100% sigurnošću, zato smo stavili zapravo ovaj drugi opisni rok, mjesec dana od dana slanja obavijesti o odabiru u drugi krug.
Kao i ranije, za sva pitanja adresa je podrška@acfcroatia.hr. Razumijem da vam se tih mjesec dana čini dosta kratko vrijeme za razvoj cjelovite projektne prijave koja bi trebala biti jedna složena projektna prijava. Međutim, ono što sam rekla ranije, mi smo odlučili pratiti vas, dakle pratiti sve prijavitelje, sve zainteresirane organizacije kroz cijeli proces razvoja cjelovitih projektnih ideja. Imate mogućnost koristiti različite oblike tehničke podrške dok budete pripremali projektne sažetke, a isto tako, znači ista vrsta podrške, čak i nešto intenzivnija, usudila bih se reći, će biti na raspolaganju svima onima koji budu pozvani na dostavu cjelovite projektne prijave. Dakle, bit ćemo tu za sve vas. Tako da ni mi nemamo ljeto. Imamo. Pa šta ovo... Dobro. Ja uopće ne razmišljam o godišnjim odmorima. U redu. Znači, postupak odabira, opet administrativna provjera koja je vrlo jednostavna jer je, opet, usudim se reći, vrlo jednostavna dokumentacija koju trebate dostaviti. Ako postoji potreba za nekakvom dopunom prijave ili dodatnom informacijom vezanom uz prijavu, a postoji pravo, odnosno možete koristiti pravo slanja dopuna, taj rok je opet 5 dana i postoji mogućnost prigovora na rezultate administrativne provjere cjelovitih projektnih prijedloga. Rok je ponovno 8 dana od dana slanja obavijesti. Ista je procedura, znači prigovori @acfcroatia.hr, rok za odgovor je 10 dana. Sve naše prijave procjenjuju najmanje 2 neovisna vanjska evaluatora. Dakle, u svakom koraku ocjenjivanja svaku prijavu ocjenjuju najmanje 2 evaluatora. Ako je razlika u broju bodova koji daju svaki za sebe veća od 30%, onda uključujemo i trećeg procjenitelja, odnosno procjeniteljicu, kako bi maksimalno transparentno zapravo dobili konačnu rang listu. Povjerenstvo za odabir će na temelju preporuka evaluacijskog tima napraviti prijedlog odluke za financiranje koji se dostavlja upravitelju fonda i upravitelj fonda je taj koji donosi konačnu odluku. Naš plan je iskoristiti sva raspoloživa sredstva, znači prag je 60 bodova. Vjerujem da će biti veliki broj, da će taj prag otići nešto gore i da ćemo uspjeti iskoristiti svih 3,15 milijuna eura koje imamo na raspolaganju. Postoji pravo prigovora za sve organizacije koje sudjeluju u postupku poziva, dakle neovisno o tomu jesu li prošle cijeli postupak zapravo prijava, dakle jesu li se kvalificirale i u drugi krug. Ako postoji nekakva sumnja, odnosno ako je organizacija uočila eventualne propuste u primjeni utvrđenog postupka procjene kvalitete svoje prijave i može iskoristiti jednokratno pravo žalbe, dakle prigovori @acf Hrvatska. Imam osjećaj koliko puta to ponavljam da vas naprosto potičem da dostavljate prigovore, ali negdje nam je važna zapravo ta dvosmjerna komunikacija jer imamo, sve organizacije u konzorciju imaju ono iskustvo sa obje strane. Imamo iskustvo nekoga ko dodjeljuje sredstva, ali isto tako imamo iskustvo organizacija koje se natječu za sredstva u javnim pozivima. Pa negdje vjerujemo da je važno maksimalno transparentno provoditi postupke dodjele sredstava. Dakle, mogućnost postoji. Ja se nadam da ju nitko neće trebati koristiti, ali povjerenstvo će u roku od 10 dana odgovoriti na sve zaprimljene prigovore. Prije nego krenemo na ugovaranje i isplate, ja ću otvoriti prostor za prvu turu pitanja koja se tiče svega što ste čuli do sada. Jer ugovaranje i isplate su sad onaj malo opušteniji dio, to je ona sretna priča kad je već sve gotovo, kad su sredstva na raspolaganju. Ima li netko neko pitanje vezano uz pravila prihvatljivosti
prijavitelja, partnera, troškova, aktivnosti. Dajem riječ članici konzorcija. Jel se smije kupiti auto? Dakle, nemamo pravilo koje izrijekom brani nabavku osnovne imovine, odnosno ulaganje u osnovnu imovinu. Postoje određena ograničenja o prihvatljivom iznosu troška. Dakle, ukoliko je nabavka vozila neophodna za provedbu predloženog projekta, taj trošak upravitelj fonda može tretirati kao prihvatljiv trošak. Znači, možete kupiti auto, s tim da postoje određena specifična pravila vezana uz to tražite li dakle, ukupan trošak ili tražite samo sufinanciranje za nabavu vozila. Dakle, jer onda postoje obveze koje u slučaju da vam se odobri projekt preuzimate kao korisnik o održavanju i korištenju tog vozila ako je ukupan trošak na teret Fonda za aktivno građanstvo. Kolegice, je li to bilo zadovoljavajući odgovor? Evo, ako može jedno tehničko pitanje vezano za sufinanciranje. Da li će fond biti praćen od Ureda za udruge u nekom postotku? Da li je to planirano? Rekli ste isto da će se procjenjivati bit će neki kriteriji da velike organizacije, odnosno organizacije koje su po nekom kriteriju mogu se prijaviti na ove projekte, pa koji je to točno kriterij? Čuli smo da će srednji ovi projekti biti određivani po nekom budžetu. Da li je to znači uvjeti za ovaj natječaj? I ako možete pojasniti ovaj dio, znači 13% za organizacijski razvoj, u kom smislu će se, da li će se detaljnije opisivati, da li će morati biti povezano sa samom projektnom aplikacijom ili općenito znači za organizacijski razvoj i što to znači za partnere u projektu? Da li je to onda nekako distribuira se jednako? Pa evo, ta 3 pitanja možda sam malo više uzeo. Hvala ti na pitanjima. Mislim da su sva pitanja jako važna, pa ćemo krenuti iz početka. Tu je gospođa Helena Beus iz Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Ja, koliko znam, dakle, moguće je ostvariti dio sufinanciranja kroz posebnu programsku liniju Ureda za udruge, ili tako? Tako je, da. Evo, tamo sam znala koliko trebamo ostati. Ured za udruge osigurali smo i sada u godini, znači putem lutrijskih sredstava 75%. Mislim da ćemo to povećavati. Uključili smo i Norvežane i ja sam pozivam sve koji će ostvariti tu mogućnost da se jave. Za sad imamo novaca dovoljno, tako da ne znam, to je sad za ovaj sljedeći onda ciklus. Eto, s naše strane tu mislim da će biti. Sjajno, znači sufinanciranje, ovaj dio u novcu nije problem. Izvrsno, hvala vam. Vidjet ćemo i kako će se puniti. Nadam se da nas neće sada sve ove neke stvari vratiti malo unatrag, ali općenito ti postoci koji su u početku predviđeni, kasnije što više ima klađenja, u ovom slučaju je to dobro. Tako na kraju taj postotak zapravo iznos je sve veći i veći i sukladno tome onda mi možemo i povećavati taj dio što se tiče sufinanciranja. Ja bih još samo iskoristila priliku, ja se moram vratiti za Zagreb. Hvala vam na pozivu, hvala vam što sam bila danas vaša gošća. Hvala vama što ste došli. Evo, Ured za udruge je otvoren za sve organizacije civilnog društva. Tako da imate i tu glavne i odgovorne koji će vas puno toga naučiti. Evo, još jedanput se zahvaljujem i do sljedećeg susreta. Hvala.
Znači, riješili smo prvo pitanje i ja se nadam da je odgovor zadovoljavajuć. Što se tiče ovog drugog pitanja, ja ću samo provjeriti jesam li dobro razumjela što me zapravo pitate. Dakle, financijski kapaciteti organizacije nisu izravno vezani uz pravo prijave na pojedini poziv. Nismo vezivali, ukupan godišnji prihod organizacije uz pravo prijave na poziv za velike, srednje ili male projekte. Samo kod lotova, odnosno samo kod srednjih grantova postoji posebna grant shema, odnosno postoji posebna grupa za organizacije čiji je ukupan godišnji promet, odnosno prihod u zadnje 3 godine manji od 50.000 eura. Dakle, oni se natječu u grupi 1, a u grupu 2 idu sve ostale organizacije, dakle organizacije koje imaju prosječan godišnji prihod veći od 50.000 eura. Dakle, to je samo za srednje, za ovaj poziv nemamo grupe, dakle sve organizacije se ravnopravno natječu za raspoloživa sredstva. I što se tiče pitanja vezanog uz obavezno izdvajanje za organizacijski razvoj, dakle ta sredstva organizacija koristi za svoju izgradnju kapaciteta, može isto tako koristiti za izgradnju kapaciteta partnerskih organizacija ako se projekt provodi u partnerstvu, s tim da smo čak otvoreni i za mogućnost da se ulaže u jačanje kapaciteta malih organizacija s kojima je organizacija na neki način vezana. Kroz neke platforme, mreže, koalicije i slično. Dakle, da se velike organizacije koje uspješno povuku sredstva iz ovog poziva mogu dodatno jačati druge aktere civilnog društva koje negdje procjenjuju da je važno podržati. Ne kroz regrantiranje, dakle nije moguće dobivena sredstva iskoristiti za davanje financijske podrške, ali je moguće primjerice za drugu organizaciju provesti strateško planiranje, pomoći im u nekakvim jačanjima kapaciteta, edukacijama i slično, dakle provesti nekakve treninge dodatne i slično. Se taj dio opisuje ili se samo... Tako je, znam da nešto nisam zapisala. Znači u fazi prijave projektnog sažetka daćete osnovnu informaciju o tomu na što želite utrošiti 13% traženog proračuna. U drugom koraku ćete raditi detaljno zapravo pregled svih planiranih aktivnosti u tom dijelu, pri čemu opet podsjećam na ovaj dio podrške od strane upravitelja fonda, jer negdje smo procijenili da bi bilo važno napraviti i nekakvu osnovnu procjenu potreba organizacija, odnosno njihovih partnera za najprikladnije aktivnosti koje se mogu odraditi sa tih 13%. Molim. Kolegica Šibalić. Može li se tih 10% sufinanciranja podijeliti među partnerima? Znači da nije nužno prijavitelj, posebice što u slučaju ako imamo stranog, znači inozemnog partnera, kako u tom slučaju? Apsolutno, jer to je u skladu sa svim pravilima partnerstva. Dakle, partneri moraju na neki način solidarno sudjelovati kompletno u provedbi, dakle ne samo programskog dijela projekta, već i financijskog dijela projekta. Partneri mogu sudjelovati u osiguranju sufinanciranja, odnosno imaju na neki način pravo mogućnost biti dijelom i te obveze koju prijavitelj preuzima. I isto vrijedi i ako su partneri strane organizacije, odnosno organizacije iz trećih zemalja. Da li bi prihvatljiva aktivnost bila osnivanje savjetodavne službe koja okuplja više vrsta struke? Ovako, što se tiče prihvatljivih aktivnosti, najprije bih vas pozvala da pogledate sve ono što piše u uputama za prijavitelje.
Mislim da imate odgovor konkretno u uputama na vaše pitanje, jer kad govorimo o tehničkoj podršci kroz inforadionice, onda je zapravo dosta nezahvalno govoriti o prihvatljivosti pojedinih vrsta aktivnosti, zato što nemamo jasnu, širu sliku zapravo vaše željene projektne intervencije. Dakle, ja bi pozvala odmah na početku da imat ćete mail na kojem ćete moći postavljati pitanja, da ne postavljate pitanja za specifične aktivnosti, da li su prihvatljive, jer mi nećemo moći davati odgovore na takva pitanja. Vi morate razmišljati da li vaša svaka aktivnost koja vodi ispunjavanju postavljenih ciljeva će biti prihvatljiva. Dakle, ako vi imate nekakvu savjetodavnu službu i ako vi možete kroz projekt dokazati da ta aktivnost doprinosi jednom od postavljenih ciljeva, ona će biti prihvatljiva. Hvala, Zvijezdana. Mi smo sad već probili zapravo planirano vrijeme za ovu inforadionicu. Imamo još dio koji se tiče ovih stvari nakon potpisivanja ugovora, za koje mislim da bi ih bilo barem dio važno čuti, i na kraju kontakti i dodatne informacije o oblicima podrške, pa ću vas zamoliti samo za još par minuta strpljenja i onda imat ćete zapravo informaciju gdje možete postaviti sva pitanja koja su danas eventualno ostala neodgovorena i gdje možete provjeriti zapravo odgovore na neka od pitanja koja će se pojavljivati dok budete razvijali svoje projektne ideje. Znači, ugovaranje isplate, ugovaranje se sklapa između zaklade Slagalica kao upravitelja fonda i organizacija koja je zapravo uspješno završila postupak prijave i ocjenjivanja. Isplate, postoji mogućnost ostvarivanja do 40% predujma odobrenih sredstava, što mislim da je jako važno s obzirom na iskustva i trenutno stanje u sektoru. 50% se isplaćuje kroz privremene isplate na temelju privremenih izvješća, znači po prihvaćanju privremenog izvješća dobijate sljedeću ratu sredstava i završna isplata je do 10% iznosa financijske podrške koja se isto tako isplaćuje po odobravanju završnog izvještaja o provedbi projekta. Dinamika, odnosno visina predujma za pojedini projekt se utvrđuje ugovorom o podršci, a dinamika izvještavanja, odnosno isplata predujma je vezana uz to koliko dugo traju pojedini projekti, s obzirom da imate onaj raspon od 24 do 36 mjeseci. Izvješća se podnose svakih 12 mjeseci, rok za dostavu izvješća je 30 kalendarskih dana nakon isteka tog roka i zatim slijedi obrada izvješća, eventualno nekakve nadopune i slično. Završno izvješće se dostavlja 45 dana nakon završetka provedbe i isto tako naš nekakav krajnji rok za obradu izvješća je 30 dana od dana kada smo zaprimili izvješće. Sve to detaljno ima razrađeno u ugovoru o financijskoj podršci. Predložak ugovora je dostupan u natječajnoj dokumentaciji. Što se tiče vidljivosti, naravno i za ovaj cijeli program postoje pravila vidljivosti, dakle korisnici su u obvezi informirati javnost o dobivenim sredstvima. Smjernice za informiranje i komuniciranje su sastavni dio ugovora o financijskoj podršci, bit će dostupne i na mrežnoj stranici fonda, tako da ćete imati dovoljnu količinu informacija o tomu na koji način se osigurava vidljivost. Dodatne informacije i podrška prijaviteljima, mislim da vam je ovo važna informacija. Znači, osim 4 inforadionice koje radimo, ovo je prva, planirane su još 3 u drugim gradovima. Postoji mogućnost dogovora za dodatne konzultacije sa zainteresiranim prijaviteljima, s tim da je nužan prethodni dogovor. Dakle, molimo vas da koristite ovu adresu podrška@acfcroatia.hr za dogovor o mogućim potrebnim individualnim konzultacijama u bilo kojoj fazi razvoja projektne ideje, znači bilo da se radi o razvoju projektnog sažetka ili kasnije u fazi razvoja cjelovite prijave.
Kratke konzultacije telefonom su moguće za vrlo kratka tehnička pitanja, ali opet preporučamo, koristite tu mogućnost, mnogi su ju već koristili zadnja 2 dana, da postavljate pitanja putem elektroničke pošte i pitanja se mogu postavljati do 4. svibnja. Znači sva pitanja i svi odgovori će se tjedno objavljivati na službenoj stranici fonda u Hrvatskoj. U drugom krugu je dostupna opet pojedinačna osobna podrška i ono što ćemo napraviti je sad, malo je situacija sa virusom, mi smo planirali raditi neku vrstu mobilnih timova koja će odraditi još dodatne 4 bloka individualnih konzultacija u nedovoljno razvijenim područjima Hrvatske, zavisno od toga kakvo zanimanje postoji za ove financijske podrške. Ako ne uspijemo to odraditi doista fizičkim odlaskom na te lokacije, onda ćemo vjerojatno organizirati neku vrstu opet live streaming radionice ili ćemo raditi neke druge modele koji koriste digitalnu tehnologiju. I ovo je raspored preostalih radionica, znači 31. smo u Rijeci, ako sve bude u redu, 1. travnja u Zagrebu i 3. travnja u Zadru. Svaki poziv u okviru fonda ima kontakt osobe u pojedinoj organizaciji upravitelja fonda. Za ovaj poziv u Zakladi Slagalica ja, Jelena Gordana Zlojić, u udruzi Smart to je kolegica Renata Tojić i u Zakladi Solidarna to je kolegica Petra Mađerčić. Znači za kratka telefonska pitanja, Petra je tu, za kratka telefonska pitanja, konzultacije, znači možete nam se javiti i telefonom. Uredovno vrijeme od 8 do 16, ako nas zovete u 9 navečer, nije izvjesno da će se netko javiti. Zato kažem, koristite mogućnost postavljanja pitanja elektroničkom poštom jer se zaista trudimo odgovoriti u najkraćem roku. To je to. Hvala vam svima na pozornosti. I evo još jednom pozivam, znači ako su ostala neka pitanja na koja nismo stigli odgovoriti jer smo debelo probili rok, možete se javiti mailom, možete nam se javiti telefonom, možete već od idućeg tjedna provjeriti na našoj mrežnoj stranici u rubrici često postavljana pitanja, moguće već postoje odgovori na stvari koje vas zanimaju. Hvala na pozornosti i sad vas prepuštam timu Zaklada je solidarna. Kažu moramo imati pauzu 5 minuta, izađite, udahnite zraka.